Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Maj će za ova dva znaka biti paklen, ništa im neće ići od ruke, a novca nikad manje, tvrdi ruski astrolog Tamara Globa. Dok će za neke znakove zodijaka maj biti izuzetno uspješan i to na svim poljima, neki će narednog mjeseca gledati u prazan novčanik. Ruska astrologinja Tamara Globa otkrila je koga to u narednom mjesecu očekuje teška besparica. Evo o kojim znakovima je riječ. Rak. Predstavnici ovog znaka imaju jedan veliki nedostatak, previše vole da troše novac. Nažalost, u maju će morati da se saberu i ograniče kupovinu nepotrebnih stvari. Velika je vjerovatnoća da će imati neke kvarove u domaćinstvu, a što će im dodatno isprazniti kesu. Nipošto ovog mjeseca ne podižite kredit, zapošćete u dugove iz kojih ćete se teško izvući. Ribe. Vodeni znaci zodijaka uvijek imaju dvije krajnosti, ili potroše sav novac koji su ostavili po strani ili štede do granica ludila, čak i tamo gdje nema potrebe. Savjetovi astrologinje u maju jeste da ne prokuckaju ušteđevinu ni pod razno, kao i da vode računa o kućnim aparatima, ne ostavljaju ih uključene kako ne bi prekorijeli. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.